Dobar dan, lijepi pozdrav. Da ne bi bilo nekakve zabune, jer vidim da postoje već nekakve zabune i da budem potpuno jasna. Dakle, tamo prije, odnosno u trenutku kad je Sabor prestao sa radom zbog zimske stanke, sam napravila izmjenu i dopunu Zakona o socijalnoj skrbi, izmjenu i dopunu članka 68, kojim se predlaže da roditelj njegovatelj, nakon što mu prestane status roditelja njegovatelja, ima pravo na punu naknadu u trajanju u sljedećih 6 mjeseci. Budući da poslovnikom Sabora takav prijedlog mora biti određeno vrijeme na dnevnom redu, to je 2 mjeseca, iza toga skupljamo potpise, sad sam u fazi skupljanja potpisa i danas ću imati svih potrebnih 30 potpisa, mi to predajemo predsjedniku Hrvatskog sabora da se stavi na dnevni red. I nekako ću tempirati da to dođe na dnevni red za 2 tjedna. Dakle, na plenarnoj sjednici sabora će biti izmjena i dopuna Zakona o socijalnoj skrbi, kojim se predlaže da nakon što prestane, nakon što dijete, dakle, dijete umre, drugi dan danas roditelj njegovatelj mora ići na burzu. To su u principu majke koje su dugo bili izvan svijeta rada i takvim zakonom one drugi dan idu na burzu. Prijedlogom ovog zakona one imaju pravo na naknadu za sljedećih 6 mjeseci. U tih 6 mjeseci mogu se dodatno obrazovati, imaju priliku tražiti posao, ali imaju priliku onu bazičnu, otugovati. Oni ovako nemaju ni pravo otugovati. Dakle, mi cijelo vrijeme govorimo, odnosno vlada Andreja Plenkovića se kune o to da je socijalna država. Taj element socijalne države mi imamo deklarirani u našem ustavu. Ovo je prilika da vlada stvarno izađe iz ormara van i da kaže što hoće ili neće. Ovo je jedna prilika, dakle, riječ je o jednoj odredbi zakona, riječ je o odredbi zakona koja nije svjetonazorska, riječ je o odredbi zakona kojim samo dajete priliku tim roditeljima koji su ostali bez svog djeteta da otuguju i da se pripreme za svijet rada. U financijskom pogledu, to vam je otprilike 2 miliona kuna, teško je predvidjeti koliko je, ili da pređemo u eure, negdje u proračunu između 250 i 260 tisuća eura na godišnjoj razini. Dakle, nek vlada konačno pokaže svoje pravo lice i pravo svjetlo, nek pokaže da ide tragom liberalnih demokracija i nek pokaže da može biti jedna inicijativa oporbe koja mi je prihvatljiva. Naravno, nažalost, jučer je na vladi, između ostalog, i bio taj prijedlog zakona. Ja još uvijek nemam očitovanja vlade, imat ću ga idući tjedan. Razumna sam. Nažalost, baš će biti zanimljivo vidjeti koje će biti obrazloženje. Inače su vam uvijek obrazloženja kad su ovakve stvari u pitanju da se čeka jedno cjelovito rješenje. Ali to cjelovito rješenje roditelji i negovatelji nemaju strpljenja čekati. Sjetite se ih da smo negdje u 12. mjesecu je bio i prosvjed tu, malo dalje od nas, tu na trgu. Prema tome, ovo je jedna apsolutno jasna odredba zakona, nedvojbena, a u proračunu je to jedna sitnica u proračunu. Evo, hvala lijepo. Rekli ste da danas računate da ćete dobiti sve potrebne potpise, od koga ste ih dobili do sada i na koga računate? Dakle, mislim da neće biti nikakvih problema, budući da su dvije inicijative, da je druga inicijativa da dođe predsjednik Vrhovnog suda, onda smo se dogovorili, koji je SDP je krenuo, da potpisi od SDP-a i od zeleno-lijeve koalicije ide tamo, potpisi od socijaldemokrata idu do mene, a već ih imam različite, imam i od domovinskog, imam i toliko spominjeno gospodina Vrkljana, koji je evo sad potpisao, još imam otprilike 6 potpisa, to ću završiti. Dakle, imam 24 potpisa skupljeno, treba mi još 6 i to ću za vrijeme ove glasanje skupiti, jer točno znam ko će potpisati, a ko će biti na glasanju. Dakle, nije problem nikakav, da pače. Jeste možda imali neki sastanak danas oporbe? Danas će biti sastanak oporbe u 11 sati gdje ćemo razmatrati dvije inicijative. Budući da su dvije inicijative, moj je bio prijedlog, ja sam krenula prva, ali to je nevažno. Moj prijedlog je bio da se prvo ide sa inicijativom vezano uz izvješće Vrhovnog suda, a onda da iza toga drugi tjedan idemo sa ovom inicijativom, da ne budu, jer ja kad bih danas predala ovo, onda moralo bi biti idući tjedan biti jedno i drugo, što je loše i krivo. Fokus je naravno i današnje glasovanje, znamo da je najvažnija točka koja će se naći na glasovanju oporbeni prijedlog za opoziv premijera. Spominjali ste malo prije i gospodina Vrkljana.
koji je još prošli tjedan rekao da će biti suzdržan po ovom pitanju. E sad, po vašem mišljenju, može li netko tko se izjasni kao suzdržan na ovakvoj točki sebe smatrati obrnom? Gospodin Vrkljan ima jedan vrlo zanimljiv politički put i namjerno sam spomenula da je ovo potpisao, jer ja imam, dakle, to je jedna inicijativa koja nema veze svjetonazorom, čak nema, to je inicijativa koju ja ne vidim razlog da ne bi mogu potpisati neko vladajući, ali proći će još dosta, će se morati žganica pojezi dok shvatimo da je tome tako. Gospodin Vrkljan ima jedan zanimljiv put, ja mislim da on je vrlo sklon glasati za određene aktivnosti koje su vezane uz aktivnosti vlade, gdje vi točno vidite koje je opozicija, koje je vladajući, ali on mora naći svoj put i ja to jednostavno svaki ide svojim putem, ali apsolutno mislim da je inicijativa za opoziv premijera Plenkovića bila potrebna. Svjesni smo mi bili svega toga da to na glasanju neće proći. Ali, ajdemo otvoriti stvari i nazvati sve pravim imenom. Ja kad sam se počela baviti politikom, onda su mi rekli da je u politici vrlo važan dojam, s čim se ja potpuno slažem. Ali, premijer Plenković, ili poznat sad u širem puku kao AP, je od politike stvorio iluziju. I postao je prodavač iluzije. Prodavač iluzije da, evo, u Hrvatskoj cvjeta cvijeće, a onda kad dođemo i vidimo se stvarno gdje jesmo, ostanemo za primot zabrinuti, prodavač iluzije da on nekom nešto daje. Pa kom ova inflacija najviše pogoduje? Pa proračunu Republike Hrvatske koji se puni, mi smo na razini prošle godine imali u proračunu 1 milijardu više eura, dakle milijardu eura više samo zbog inflacije koja je bila. Dakle, on s jedne strane ne pomaže u svijetu rada, ne pomaže da stabiliziramo i da plaće rastu, nego se dovede u situaciju da je onda on veliki mag koji nekom nešto daje. Prodavač iluzija. Mislite li da na današnjem glasovanju može eventualno biti više suzdržanih iz oporbe? Pa vidjet ćemo što će biti, kako će biti kod mene tu i u našem klubu, tu nema nekakvih tajni i mi smo apsolutno jasni u tom pogledu. Neki će biti suzdržani, a neki se neće po tradiciji niti pojaviti na takvom glasu. Svako za svoj rad odgovara. Kao što vi za svoj rad, novinari, odgovarate svom uredniku, odgovarate sebi, tako i mi za svoj rad odgovaramo. Ja često znam, ali to stvarno nije floskula. Svako jutro kad se probudite, umivate se i pogledajte se ogledalo. Ja sebe u tom ogledalu neću lagati. Sve dok sam saborska zastupnica, dakle ja puno više i bolje se moram priznati i nekako radije uvijek bih se snalazila u izvršnoj vlasti, jer ima ta jedna doza operativnosti mene koju u zakonodavnoj vlasti ne možete, ali dok sam saborska zastupnica, svoj posao ću raditi odgovorno i savjesno kao što imate prilike i vidjeti. Ne pokrivam sve teme, niti želim pokrivati, niti mogu i to bi bilo zaista blentavo da pokrivam sve teme, ali one teme koje pokrivam sam na raspravi, na glasanju, ja ne znam, u prošlom i ovom sazivu Sabora možda nisam bila jedan put ili maksimalno dva puta na glasanju i sam bila na putu. Prema tome, ali svako jednako tako treba odgovarati za svoj rad. Imamo klasične dizači ruku, imamo klasične oni koji se ne pojavljuju. Ovi suzdržani, jesu li oni oporba ili spavači? Pa gledajte. Gledajte, bilo je vrlo interesantno, ja vas moram podsjetiti, pred malo više od godinu dana ja sam skupljala potpise za opoziv ministra Horvata, koji je zaista, tamo ga je neko držao da obnova ne bi išla. Taj netko se zna, u narodu poznat kao AP. I ja sam tad skupila, treba 30 potpisa, ja sam 31, ja sam skupila jedno 63 ili 4. I neki koji su se deklarirali kao oporba, su rekli da mi neće potpisati. Meni je to nekakav znak. Dakle, spavači da u jednom času dobro prodaju svoju kožu. To nije posao. Ja ne znam ko neku prodaje svoju kožu za nekakve sitne novce, kako se iza toga osjeća.